Dakle, na DHMZ i Meteo.hr se može pročitati da je u Varaždinu trenutačno umjereno oblačno i da je, moja faca u stvari, i da je osim toga hladno, relativno hladno. Dakle, o hladnom ne mogu baš puno diskutirati, zato jer stojim na suncu pa mi stvar je topla. Ovo je umjerena oblačnost koju oni tvrde. Ovo zlo, ili zli oblaci, ovo grozno sunce koje je umjereno, grozno, iza oblaka. Da, ovo je sve vrlo umjereno oblačno. Ajmo vidjeti tu još sa strane. Da, i tamo su grozni oblaci umjereni. Tako da, ko u stvari gleda, gdje u Varaždinu ta osoba stoji da vidite umjerene oblake, jebo me Bog ak ja znam.